Mislim, cijela ta priča oko umjetne inteligencije uglavnom se fokusira na ljudska prava da. I na potencijalne zloporabe, na mogućnost zaštite ili ne zaštite osobnih podataka, isto tako autorskih prava u zadnje vrijeme. Dosta se i o tome razgovara, pa su tu i podnesene već nekakve tužbe. Za Berek je zanimljivo kako umjetna inteligencija utiče na naš sektor. Već dulje vrijeme dobar dio korisničkih stvari, pa i kod nas, rješava umjetna inteligencija. Vi razgovarate sa virtualnim asistentom, nekim svojim izborima se opredjeljujete za ovo ili za ono. Tek kako sve propadne, onda na kraju kažete spoj mi nekog s kim ću razgovarati. Mi isto tako gledamo na moguće korištenje umjetne inteligencije pri izboru operatora. Može vas voditi, usmjeravati, tako da u konačnici umjesto da dobijete na stol tri ravnopravne opcije i sami odlučujete, da vam zapravo umjetna inteligencija, onako neću reći perfidno, ali zapravo da, navodi. Sugerira neki odabir. Isto tako pitanje je, danas svi razgovaramo o ekološkom otisku i o održivosti, koliko konzumira računalne snage i općenito energije umjetna inteligencija. O takvim nekakvim stvarima se trenutačno ne razgovara previše. Nas kao Berek najviše možda zanima taj dio koji je reguliran već sad aktom o umjetnoj inteligenciji. Podržavamo, zapravo mislimo da je Unija tu krenula jednim jako dobrim putem, da ne ograniči razvoj tehnologije, nego da pače, da stimulira razvoj tehnologije, ali da ne dozvoljava određeni tip primjene.